Radi se o potpisu sporazuma o suradnji umirovljeničkih stranaka. Dakle, kratki uvod, Hrvatska stranka umirovljenika je raspisala jedan javni poziv pred nekih gotovo 3 mjeseca da za sve one koji su voljni surađivati, koji su voljni razgovarati o suradnji na rješavanju pojedinih umirovljeničkih problema, pa do sve do mogućeg totalnog ujedinjenja, dakle jedan dugi proces, da nam se jave. U ovom trenutku javile su nam se ove 3 stranke, dakle Demokratska stranka umirovljenika, gospodin Robert Pelicarić, potpredsjednik Demokratske stranke umirovljenika, gospodin Milivoj Špika, predsjednik Bloka umirovljenici zajedno i gospodin Ivo Jakobljević, predsjednik umirovljenika Slavonije i Baranje. I mi smo na neki način kroz korespondenciju među nama i testiranjem toga na našim tijelima, naše stranke i oni svojih stranaka, dogovorili jedan sadržaj sporazuma o suradnji koji bi bio prvi korak prema nekim dugoročnijim rezultatima za koje smo svi zajedno suglasni da se želimo boriti. Molim pečat broj 1. Ali mi smo uvjereni da možemo. Ako ništa drugo, mi smo makar pokušali. Ja se nadam. Ne, nije, bit će više. Pokušaj će biti više od pokušaja. Samo uspjeh.